Peti središnji dan obilježavanja dana općine Čitluk započeo je paljenjem svijeća i polaganjem vijenaca poginulim i umrlim hrvatskim braniteljima. Dan općine obilježava se na današnji datum, dan prvog pisanog spomena Brotnja iz 1306. godine. Danas je svečana sjednica općinskog vijeća nakon nekoliko dana kulturnog i sportskog programa. Evo, danas je jedna prigoda da se prisjetimo stvari koje smo uradili u proteklih godinu dana, projekata koje smo realizirali. To je jedna isto prigoda da se zahvalimo svima onima koji su nam pomogli u realizaciji tih projekata i da iznesemo planove za narednu godinu. Program se nastavio služenjem svete mise, a onda i svečanom sjednicom općinskog vijeća. Općinski načelnik Marin Radišić istaknuo je kako je njegov cilj omogućiti da Brotnju bude mjesto ugodnog življenja. Uspjeli smo riješiti neke dugogodišnje probleme, kao što je bio raspolaganje građevinskim zemljištem. Sad smo ponovo u mogućnosti da našim investitorima možemo dodijeliti građevinsko zemljište, će oni graditi proizvodne objekte i objekte druge namjene i naravno zapošljavati ljude. I naravno da ćemo to značajno uložiti u infrastrukturu, turističku infrastrukturu, kako bi kod časnici koji dolaze ovdje imali što bolje uvjete. A danas su stigli i uzvanici kako bi zajedno sa stanovnicima Čitluka proslavili ovaj dan. Ja mislim da danas možemo govoriti o jednoj izuzetno dobro razvijenoj infrastrukturi koju dalje treba unapređivati i zbog toga mi je drago da čitav segment gospodarstva dobije jednu potpuno novu dimenziju uz ono duhovno što imamo naravno kroz Međugorje. A posebno sam radostan da općinu Čitluk prati i naša županijska razina vlasti, federalna, državna, pa i Republika Hrvatska u zavidnoj mjeri. I ono što ću ja kazati uz čestitke svim žiteljima ovog kraja dan općine, naravno našem načelniku i svim vijećnicima, da će sve razine vlasti i dalje biti u sve projekte našeg Čitluka. I ono što je bitno reći za općinu Čitluku, za cijelo Brotnju, je da Brotnju napreduje, znači stabilno, da su tijeku mnogi projekti, da je okosnica cijele priče povezana sa izgradnjom infrastrukture, prvenstveno vezane za dvije dvorane koje se grade, jedna u srednjoj školi i jedna u Bijakovićima, da je u tijeku jedan dio zahvata u putnoj infrastrukturi, da će se krenuti sa gradnjom kulturno-informativnog centra. Znači ima jako puno stvari koje su dobre i koje će doprinijeti da stanovnici Brotnje ugodno i bolje žive. Važno je istaknuti kako Čitluk trenutačno ima svoju turističku zajednicu koja bi trebala doprinijeti razvoju turizma. Također u idućem razdoblju ova općina će nastaviti raditi na unapređenju života u ovom kraju.